Sestra pita, trudim se da radim dobra djela i da za to niko ne zna. Međutim, iskušana je sestra s time da često ta djela koja se trudi da budu tajna, određene osobe ili sestre, njene prijateljice, vide ta njena dobra djela i onda počinju da je hvale. I ona tu hvalu čuje i bori se s time da je ta hvala ne promijeni njen nijet. I to je teško pada. I smatra to velikim iskušenjem. Do te mjere da je počela da razmišlja da prestane u činjenju određenih tih dobrih djela, da bi samo time očistila, jer kaže stalno čistim svoj nijet, ali me uvijek boli i loše se osjećam zbog zavisti koju osjetim od sestara. Šta mi savjetujete? Allah vas nagradio. Kur'an i Kerim kada govori o dobrim djelima, Allah Dželešanuhu nas podstiče da radimo tajna djela, jer su ona jača radi iskrenosti i sigurnija su od pretvaranja. Međutim, u isto vrijeme Allah Dželešanuhu nas podstiče da radimo javna dobra djela kako bi postakli druge muslimane da također rade ta ista dobra djela. Pa uzvišeni kada kaže u kuranskom ajetu, الذين ينفقون بالليل والنهار سرا وعلانية, oni koji udjeljuju i danju i noću i tajno i javno, prenosi se vjerodostojno da Ali je radijallahu anhu da je uzeo 4 dinara, jedan je podijelio na veče, jedan preko dana, jedan je podijelio tajno da niko ne vidi, a jedan javno da drugi ljudi vide, kako bi ispunio Allahu naredbu u ovom kuranskom ajetu. Takvi su ashabi bili. A u pitanju hvale, što se tiče hvale, da vjernik čuje da ga drugi ljudi hvale zbog njegovih dobrih djela, i to je došlo u vjerodostojnom hadisu, gdje Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitan, a šta je sa onom hvalom koju čovjek čuje na ovome svijetu da ga ljudi hvale, da li će to biti, kao da kažemo, njegova nagrada na ovome svijetu i da na ovome svijetu za ta dobra djela neće ništa zaslužiti? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne. Innaha ajalatu bushra al-mu'min. Uistinu je to dobra vijest za vjernika prije ahireta. I to nikako ne treba čovjeka da zabrine. Međutim, tvoja borba sa nijetom je također pozitivna. Jer mi na taj način gradimo, inšallahu ta'ala, svoju iskrenost prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Jer iskrenost ima svoje deređe. Iskrenost šta? Ima svoje deređe. Sve što čovjek više kleše svoju iskrenost i svoj nijet i bori se više sa time da njegova djela budu striktno u ime Allaha Đalešanu, a nikako u ime nekoga drugog, tvoja iskrenost je sve jača i jača. Tako nemoj se suprotstavljati borbom sa svojim nijetom, jer je to samo u tvoju korist, a nikako protiv tebe. Razmišljanje o tome da se ostave određena dobra djela kako bi se spriječila hvala i pričanje o tim dobrim djelima, ja smatram da je to prilazak šeitanov, gdje želi da vjernika odvrati od činjenja dobrih djela plašeći ga rijalukom. Nikako ne treba vjernik da ostavi dobra djela koja radi zbog toga što se plaši da će zaraditi time možda kaznu, ili da će time vremenom njegov nijet biti drugačiji, nego treba da se bori i da se osloni na uzvišenog Allaha. Allah neće dopustiti iskrenima da skrenu sa pravoga puta. Što se tiče same zavisti, to se ne može se to spriječiti. Treba se truditi da se ta određena dobra djela ne rade pred, ako se nužno ne moraju raditi pred nekim osobama, da se ne rade, pošto postoje osobe koje su zavidne, pa mogu da čovjeka jureknu i mogu da ti naprave belaj, da se ne rade ta dobra djela i da se njima ne pričaju ta dobra djela kako bi se spriječio zavist. Ali u osnovi postoje druge metode koje su kuransko-sunetske,
na koji način da se spriječimo od uroka, od zavisti drugih osoba. Najbrža metoda i najbolja svakodnevna je učenje jutarnjeg večernjeg zikra, učenje Kur'ana, učenje sure Ihlas, Felek i Nas, jutrom i večeru tri puta i moleći Allaha, znači, u tim, kroz te sure, kroz dovu da nas sačuva od uroka i od zavidnika i na taj način, inša Allahu ta'ala, treba se osloniti na Allaha i ne dati svojoj šeitanu da nas toliko plaši u tom segmentu, jer Allah subhanahu wa ta'ala svoje robove čuva. Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin. Allah je najbolji čuvar i on je od milostivih najmilostiviji. Allah najbolji zna.